Mi se vraćamo upravo toj politici koja kroji živote svih nas. S nama je u studiju stigao Igor Peternel, predsjednik Domovinskog pokreta grada Zagreba i potpredsjednik Skupštine grada Zagreba. Želim vam dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Pozdrav svim gledatelje, pozdrav vama i hvala na pozivu. Puno je tema, vremena malo. Idemo krenuti samo od ovog posljednjeg u Saboru što smo vidjeli. Ja. Dakle, opoziv premijera očekivano nije uspio. Jeste li to i očekivali? Dobro, dakle, svaki opoziv iz strane, dakle, koji dolazi kao oporbena inicijativa, jasno je da neće dobiti potrebnu većinu zato što jer da je oporba većina, onda ne bi bila oporba. Dakle, jasno je da se to je normalno opozicijsko djelovanje je i činjenica da u poslovniku postoji mogućnost opoziva koja je onda prilika da se javnosti približe svi razlozi zašto neka vlast ne bi više trebala ostati vlast. Jer ako se ne koristi takva poslovnička mogućnost, onda tu oporba gubi na inicijativi i onda vi mediji imate potpuno pravo reći da oporba ništa ne radi. Ako oporba kritizira, ako predlaže, ako kroz institut i interpelacije, dakle, opoziva koristi mogućnost da javnosti približi zašto nešto ne valja i kako bi trebalo izgledati. Ja mislim da je to sasvim legitimno i da je to jedino moguće djelovanje oporbe kroz institucije. I zato je važno. Da, dobro. Ajmo sad na grad Zagreb. Evo i odmah povoda. Dakle, malo čas smo uživo u našem programu imali izjavu ministra gospodarstva Filipovića, koji je bio i kandidat za gradonačelnika Zagreba. Vi ste sada potpredsjednik Skupštine. Jako je opleo, ajmo to narodski reći, po gradu Zagrebu, po tome kako se grad vodi. I to redom. Dakle, krenuo je od poskupljenja vode. Kaže, vlada čini sve, donijeće ponovno mjere da se energenti izniveliraju, da ih mogu platiti građani, a grad Zagreb kao otok, kao da ga se to ne tiče, stavlja nove namete. Dobro, sad po prvi puta zapravo mi vidimo javno određeni, hajmo reći, na javnoj razini prijepor između nacionalnog HDZ-a i gradske vlasti Možemo. Do sad su uvijek oni, ajmo reći, u tišini relativno dobro surađivali. Mislim da je, mi smo od početka govorili, dakle, čim se počelo govoriti o poskupljenjima vode, jasno rekli, ja sam jasno rekao i na presicama, dakle, da Domovinski pokret osuđuje uopće takve ideje, pogotovo pod takvim razlozima. Dakle, da bi sad naši najstariji sugrađani, a ima ih jako puno, sa vrlo niskim mirovinama, trebali pod ajmo nekim zbog razloga obnove cjevovoda plaćati skuplju vodu, a to im je zapravo osnovno ljudsko pravo, pristup vodi. Cijeli život su kroz svoje plaće, kroz mirovine, dakle, izdvajali u vidu prireza, raznih doprinosa za razno razne stvari unutar gradske infrastrukture, a da danas pod kraj života moraju još izdvajati za cjevovode. Mislim da je to u najmanju ruku bizarno, nepravedno, bezobrazno uopće tako nešto od njih očekivati. Dakle, cjevovodi su se mogli raditi prije, mogli su se raditi u vrijeme dok je gospodin Filipović bio važan dio gradske vlasti, ključan dio gradske vlasti. Na osnovu toga je i postao kandidat za gradonačelnika vladajuće stranke i mislim da nije uopće gospodinu Filipoviću, dakle, bi bilo bolje da uopće ne otvara tu temu. Mi smo svakako protiv poskupljenja vode. Da, ali nije ni vrijeme zbog toga što projekt koji se treba raditi prema EU da bi se povukla sredstva za dovršetak sanacije vodovodne mreže će biti tek 2024. godine. Nije li onda bilo logično da do tada je da grad mora participirati sa određenim sredstvima koje mora skupiti, ali nije li bilo onda vrijeme da se možda 2024. krenu u to poskupljenje, a ne sad kad imamo inflaciju, naravno, na globalnoj razini, kad imamo poskupljenje, dakle, svih drugih energeta. Dakle, ono što mi sada imamo, to je nešto što je neviđeno. Dakle, prvo smo imali dvije godine praktički stajanja svjetskog gospodarstva zbog pandemije, kako god ju tko shvaćao. Sada imamo praktički treći svjetski rat koji je u tijeku i gdje je došlo do globalnih poremećaja. Imamo izvanredno stanje u gospodarstvu. Dakle, to je svima jasno. I tu vlada mora biti osjetljiva i mora
dakle, pružiti zaštitne mehanizme. Međutim, da mi sad idemo raspravljati o tome da ćemo još poskupljivati vodu, mislim, to je smiješno. Ja uopće se čudim kako lijeva vlast, uopće kako im takve stvari padnu na pamet, kažem, u ovakvom trenutku kada nas plaše sa ogromnim poskupljenjima plina zbog svjetskih kretanja, ako se od vlade očekuje da reagira, da mi sad idemo na poskupljenje vode. Dakle, uopće ne razumijem gradsku vlast kako... To je nepametno, ajmo reći. A što je sa projektom Grad Zagreb? Dakle, ja ne znam što je s tim projektom. Oni su tu vrlo zatvoreni. Mi u Skupštini dobivamo vrlo malo informacija, ali ono što se može općenito reći je da su se i oni sami, dakle, platformu Možemo, iznenadili koliko je teško upravljati gradom Zagrebom, koliko je teško upravljati jednim takvim sustavom u kojem je zapravo 90% toga zadano, gdje vi imate vrlo malo mogućnosti za neko manevriranje, gdje se zna što su vam fiksni troškovi, što su vam ulazi i gdje je to sve skupa jako teško za upravljanje, a i nisu naslijedili bog zna kak dobru situaciju. Dakle, to se mora priznati. Dakle, teško im je, međutim, oni se tu ne snalaze. To vidimo po konceptu gospodarenja otpadom, o čemu mi stalno govorimo. Profesor Dobrović o tome stalno govori. Dakle, tu rješenje nisu ponudili. Odustali su od Novske. Izgleda da o tome više uopće i ne pričaju. Nove lokacije nemaju. Sortirnicu nemaju. Dakle, dolazi proljeće. Počet će još jače smrdici Jakuševca. Dakle, oni su u ozbiljnim problemima. Nemaju upravljačke kapacitete, nisu se pripremili kroz sve te godine koje su PR-ovski radili na preuzimanju grada Zagreba, da su 50% toliko radili na skupljanju kadrova s kojima bi mogli upravljati. Dakle, bez kadrova koji su unaprijed pripremljeni da će preuzeti određene pozicije, gdje su dobro proučili, dakle, sustav koji bi preuzeli i gdje bi bili spremni uskočiti, vi sada 2 godine nakon njihovog preuzimanja vlasti i dalje imate jednaki kaos, možda čak i veći. Dobro, imamo sad, znači, poskupljenje vode. To je realnost. Da, to je realnost. Poskupio je parking, poskupilo je sve. Sve poskupilo, dakle, ali poskupio je najam u gradu Zagrebu. Dakle, nemoguće je jednostavno bilo kojem studentu platiti 500 eura za najam male garsonjere od 20 kvadrata. Da, naravno, najmovi su poskupili zato što je to je realna... Domovinski pokret imao rješenje. Dakle, to je realna situacija. Zbog toga što jako puno dugoročnih stanodavaca su prešli na dnevni najam, s obzirom da je Zagreb postao i turističko središte, to im se bolje isplati. Oni stanovi koji su za dugoročni najam, naravno, zbog ponude i potražnje, cijene su im povećane. Naravno, vlada je sad rekla da će ići u određenu vrstu subvencija. Mi ćemo vidjeti što će oni tu predložiti. Nakon toga ćemo se konzultirati, svakako ćemo dati svoje mišljenje je li to dobro ili loše. Nešto će se morati dogoditi. Naravno, vi imate ovoga situaciju da je zaista jako teško roditeljima iz drugih dijelova Hrvatske koji šalju djecu na studije u grad Zagreb izdvojiti toliko novaca s obzirom na plaće koje imaju da bi mogli plaćati stanove. U domovima nema dovoljno kapaciteta, teško je dobiti dom. Dakle, to jesu realni problemi koji se mogu riješiti određenim subvencijama ili barem ublažiti. Međutim, onda to treba vidjeti na način da se to napravi na način da to bude zakonito i da to bude, ajmo reći, društveno pravedno. Dobro, evo, postignut je dogovor s Čistoćom, međutim, još uvijek nije to definirano do kraja. Potpisan je granski kolektivni ugovor, ali vidjeli smo sad primjer, evo, recimo da radnici Čistoća nemaju riješen parking, nemaju riješen još niz pitanja, pa stavljaju svoje kape pod staklo. Dakle, pa što se tiče Čistoće, tu vam je stvar opet relativno komplicirana. Dakle, vi znate i sami, kao što i svi znamo, da nedostaje radnika u Hrvatskoj i da imamo zbog ulaska u Europsku uniju, relativno nepripremljenog, imamo tu taj odljev radne snage koja ide za boljom plaćom, naravno. I u Njemačkoj se to dogodilo, i u Francuskoj se to dogodilo. Neke poslove više ne rade Njemci, neke poslove više ne rade Francuzi, sad to rade neki drugi ljudi. Tako i mi imamo problema. Da, jednostavno, dakle, ide taj tijek migracije. Tako je, to ide i
očigledno prije za jedno radno mjesto se javilo 10-15 kandidata, sad se dogodi da na natječajima se ne javi nitko. Oni imaju manjak radnika, vidimo imaju i manjak vozila. Imaju manjak strukturnih kapaciteta da bi mogli uopće davati bilo kakvu uslugu. Sad smo došli do toga da se pod krinkom razdvajanja otpada, biootpad, plastika, da se došlo do toga da miješani otpad se odvodi samo jednom tjednu. Pa sad vi meni recite da li je normalno da recimo u svibnju otpad ode, ne znam, u srijedu ujutro, a vi ga stavite u srijedu popodne, pa da onda iduće srijede ujutro stoji u nekoj kanti na pločniku. Pa to će, znate kako će to smrditi. Dakle, to su problemi koji se ne mogu ovako preko koljena riješiti. Jednostavno, potrebno je, ono što je profesor Dobrović više puta rekao, gnjavio ih je u skupštini, pokazivao im je kako se to radi. Dakle, treba donijeti strategiju upravljanja, gospodarenja otpadom Ali grada Zagreba. Ali konsenzusa ili prihvaćanja konstruktivnih kritika oporbe nema u skupštini? Pa neke stvari, recimo, koje mi predlažemo u vezi gospodarenja otpadom, oni kažu da su dobre, ali iza toga nema ništa. Uh-huh. Dakle, ne kažu oni da je to loše. Ako vi njima objasnite da je potrebno, ako hoćete provoditi njihovu ideološku agendu, kao što je bio otpad, razdvajanje, kompostiranje, da bi to mogli provoditi, da trebate imati kompostane. Nije dovoljna samo dobra volja razdvajati. Šta ćete s tim ako nemate sortirnice i kompostane? A trenutno to nemaju. Jasno. Prema tome, kako provoditi nešto za što nemate osnovni alat. Da. Tako. Da. Gospodine Peternel, hvala vam puno za danas. Evo, rekli smo najbitnije, rekli smo opozivu premijera i u gradu Zagrebu, komentar na samog ministra. Želim vam puno uspjeha u radu i vidimo se ponovno. Hvala lijepo.